Pozdrav svima koji tražite istinu u tišini svojih misli. Ja sam Tihi Čuvar i danas ćemo govoriti o jednoj od najvažnijih tema za vaš duševni mir i budućnost. Kako prepoznati narcisa prije nego što postane prekasno. Možda se pitate zašto je ova tema toliko važna. Zašto posvećujemo cijeli video prepoznavanju jednog tipa ličnosti? Odgovor je jednostavan jer narcisi mogu uništiti vaš život, postupno, metodično, a vi to nećete ni primijetiti dok ne bude prekasno. Tijekom godina kaunselinga i proučavanja ljudske prirode vidio sam nebrojeno slučajeva gdje su ljudi godinama trpjeli u vezama, prijateljstvima ili radnim odnosima s narcisima, ne razumijevajući što se događa. Oni koji su konačno uspjeli izaći iz tih odnosa često kažu istu stvar. Kad bih samo znao tada ono što znam sada. Danas ću vam dati to znanje. Ostanite sa mnom do kraja, jer ću podijeliti s vama konkretne znakove upozorenja koje morate znati. Prvo, važno je razumjeti što narcizam uistinu jest. Ovo nije samo hvalisanje ili samopouzdanje, to je duboki poremećaj ličnosti koji karakterizira grandioznost, nedostatak empatije i konstantna potreba za divljenjem. Narcis živi u iluziji vlastite superiornosti. U njihovom svijetu oni su glavni likovi, a svi ostali su samo sporedni glumci u njihovoj predstavi. Ova perspektiva oblikuje svaki njihov odnos i svaku interakciju. Ali evo ključne stvari koju morate razumjeti. Narcisi su majstori kamufliranja. Oni neće doći k vama s natpisom "Ja sam narcis". Umjesto toga, često će se predstaviti kao najšarmantnija, najsamouvjerenija osoba koju ste ikad upoznali. Ova početna faza, koju psiholozi nazivaju love bombing ili bombardiranje ljubavlju, je njihovo najmoćnije oružje. Oni će vas zasuti komplimentima, pažnjom, poklonima. Osjećat ćete se kao da ste upoznali svoju srodnu dušu, osobu koja vas konačno razumije. Ali to je samo maska. Ispod te maske krije se osoba koja vas vidi ne kao partnera, već kao izvor narcističke opskrbe, nekoga tko će podržavati njihov ego i služiti njihovim potrebama. Sada ću vam reći konkretne znakove na koje morate paziti u ranim fazama bilo kojeg odnosa. Prvi znak. Pretjerana šarm i brzina veze. Narcis će vas pokušati zahvatiti što brže moguće. Već nakon nekoliko susreta govorit će o tome kako ste savršeni za njih, kako nikad nisu upoznali nikoga poput vas. Ova brzina nije romantična, to je strategija. Zdrav odnos raste postupno. Ako netko pokušava ubrzati intimnost, emocionalno ili fizički, to je crvena zastava. Drugi znak, grandiozne priče o sebi. Slušajte kako govore o sebi i svojim postignućima. Narcis će uvijek biti glavni junak svake priče. Oni su uvijek najbolji, najtalentiraniji, najmanje razumjeti. Prošlicu će predstaviti kao niz velikih uspjeha ili velikih nepravda počinjenih nad njima. Treći znak, nedostatak istinskog interesa za vas. Ovo je suptilan, ali važan znak. Dok vas zasipaju komplimentima, primijetite koliko duboko vas stvarno poznaju. Narcis će vas idealizirati, ali na temelju površnih karakteristika ili onoga što im odgovara. Postavite sebi pitanje: pita li me duboka pitanja o mojim snovima, strahovima, vrijednostima, ili se fokusira samo na to kako savršeno uklapamo? Četvrti znak, kako govore o bivšim vezama. Ovo je možda najvažniji rani indikator. Slušajte pažljivo kako opisuju svoje bivše partnere, prijatelje ili kolege. Ako su svi u njihovoj prošlosti ludi, manipulatori ili inferior, to govori više o njima nego o drugima. Narcis nikad neće preuzeti odgovornost za propale odnose. Uvijek će biti netko drugi kriv. Peti znak, testiranje granica. U ranim fazama narcis će suptilno testirati vaše granice. Hoće li stati prekasno na spoj? Hoće li inzistirati na svojem izboru restorana nakon što ste rekli svoje preferencije? Ove male greške nisu slučajne. Oni testiraju koliko ste spremni tolerirati. Kad narcis osjeti da ste zarobljeni u odnosu, bilo romantično, profesionalno ili prijateljstvo, maska počinje padati. Evo tehnika koje koriste: gaslighting. Ovo je možda najopasnije oružje u njihovom arsenalu. Gaslighting je manipulativna tehnika gdje vas tjeraju da sumnjate u vlastitu percepciju stvarnosti.
To se nikad nije dogodilo. Ti si preosjetljiv. Sjeća se krivo. Ove fraze postaju svakodnevne. Polako počinjete sumnjati u vlastite sjećanja i instinkte. Triangulacija narcis će uvijek imati treću osobu u vašem odnosu. To može biti bivši partner, prijatelj, kolega, netko koga će koristiti da izazove ljubomoru ili nesigurnost. Moja bivša nikad nije bila ovako osjetljiva ili moj prijatelj kaže da se pretjerano žalim. Hot and cold tretman. Jedan dan ste njihova najbolja osoba na svijetu, sljedeći ste im najveći neprijatelj. Ova nepredvidljivost nije slučajna, ona vas drži u konstantnom stanju nesigurnosti i pokušavanja da zaslužite njihovu pažnju. Projekcija narcis će svoje negativne karakteristike projicirati na vas. Ako su oni ljubomorni, optužit će vas za ljubomoru. Ako lažu, optužit će vas za neiskrenost. Ova tehnika vas drži u defenzivnom stavu i skida fokus s njihovog ponašanja. Važno je razumjeti da ove tehnike ne koriste svjesno kao dio nekog velikog plana. Za njih ovo je prirodan način funkcioniranja, jedini način kako znaju održavati odnose i zaštititi svoj krhki ego. Odnos s narcisom slijedi predvidljiv ciklus koji je važno prepoznati. Faza 1. Idealizacija, love bombing. O ovome smo već govorili. Ova faza može potrajati tjednima ili mjesecima. Vi ste savršeni, veza je savršena, planiraju se zajednička budućnost. Faza 2. Devalvacija postupno, stvari se počinju mijenjati. Komplimenti postaju rjeđi, kritike učestalije. Počinjete osjećati da se morate više truditi, da zadržite njihovu pažnju. Ova faza može biti suptilna, možda samo primijetite da se osjećate anksiozno u njihovoj prisutnosti. Faza 3. Odbacivanje narcis vas pošalje, možda se prekine komunikacija, možda vas zamijeni novom osobom, možda jednostavno postanu emocionalno nedostupni. Osjećate se zbunjeno i očajno. Faza 4. Hoovering. Ovo je možda najopasnije vrijeme. Kad narcis osjeti da gubite kontrolu nad sobom ili da idete dalje, oni se vraćaju. Izvine se, objašnjavaju, obećavaju promjene. Sada razumijem, ti si jedina osoba koju istinski volim, dat ću otkaz, promijenit ću se, ići ću na terapiju. I ciklus počinje ponovno. Važno je razumjeti da se ovaj ciklus ubrzava tijekom vremena. Svaki ciklus je intenzivniji, a faze postaju kraće. Možda se pitate, ako je toliko jasno, zašto ljudi ostaju? Odgovor je složen. Prvo, narcisi su majstori u stvaranju ovisnosti. Nepredvidljivost njihove pažnje stvara ono što psiholozi nazivaju intermittent reinforcement, najjači oblik uvjetovanja. Kao kockari koji ne mogu stati jer možda će sljedeći bacaj biti dobitni. Drugo, oni sustavno urušavaju vaše samopouzdanje. Nakon mjeseci ili godina gaslightinga i kritika, počinjete vjerovati da zaslužujete takav tretman ili da ne možete naći nikoga boljeg. Treće, izoliraju vas od podrške. Suptilno vas odvajaju od prijatelja i obitelji ili čine da se osjećate neugodno kad se žalite na odnos. I konačno, većina ljudi ima duboku potrebu vjerovati da mogu popraviti osobu koju vole. Mislite da ako se dovoljno trudite i pokazujete dovoljno ljubavi, oni će se promijeniti. Ovo je opasna iluzija. Narcistički poremećaj ličnosti je duboko ukorijenjen obrazac ponašanja koji se rijetko mijenja bez ozbiljne, dugotrajne terapije i narcis mora prvo priznati da ima problem, što se rijetko događa. Sada najvažniji dio, kako se možete zaštititi. Usporite odnos. Zdravi odnosi trebaju vrijeme za razvoj. Ako netko žuri s intimnošću ili velikim odlukama, insistirajte na sporijem tempu. Genuine osoba će to poštovati. Slušajte svoje instinkte. Vaša intuicija je moćan zaštitni mehanizam. Ako se nešto čini off, vjerojatno jest. Ne ignorirajte taj unutarnji glas jer se bojite biti previše sumnjični. Održavajte svoje odnose, nikad ne izoliranje sebe zbog nove veze ili prijateljstva. Održavajte kontakt s prijateljima i obitelji. Oni mogu vidjeti stvari koje vi ne možete. Postavite i održavajte granice
Jasno komunicirajte svoje granice i držite se ih. Ako netko konstantno krši vaše granice, to vam govori sve što trebate znati o njima. Tražite konzistentnost. Pratite njihova djela, ne riječi. Narcis će obećati svijet, ali rijetko isporučiti. Gledajte obrazac ponašanja kroz vrijeme. Educiranje sebe. Što više znate o narcizmu, to ste bolje opremljeni za prepoznavanje znakova. Čitajte, istražujte, razgovarajte s profesionalcima. I najvažnije, ako prepoznate da ste već u odnosu s narcisom, tražite profesionalnu pomoć. Terapeut koji se specijalizira za narcističko zlostavljanje može vam pomoći navigirati kroz složenost izlaska iz takvog odnosa